Za neupućene, kao što smo i sami, hajdemo prvo pojasniti što je kolektor kada je u pitanju prečišćavanje otpadnih voda. Kolektor je u stvari sabirnik, znači podzemni cjevovodi gdje se ulivaju otpadne vode iz cijelog grada Žepča. Zato to je ispod zemlje, zato i niste mogli vidjeti. Ono što smo mi vidjeli, to su bile crpke koje vodu crpe i dalje je transportiraju prema ovom kanalizacijskom prečištaču. E dobro, sad se vraćamo na mjesto u središtu Žepča gdje je desnoobalni kolektor postavljen. Njegovim puštanjem u rad zaokružen je u cijelosti sustav prečišćavanja otpadnih voda, a za projekt je vizionarski se općina odlučila prije 15 godina. Ova je druga faza je koštala oko 550.000 maraka. Znači, mi smo uložili prvo negdje oko 2.800.000 maraka kredita koji je išao sporazumom Španjolske države sa Bosnom i Hercegovinom, spušteno na federaciju i potpisan ugovor između federacije i općine Žepče. To je bilo 1.400.000 eura, a ovaj drugi desnoobalni kolektor smo sredstvima Fonda okoliša federacije, Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede kantona i općine, evo, u iznosu 550.000 maraka. Uglavnom, sve ukupno oko 3.300.000 maraka je nas koštao prečistač otpadnih voda sa lijevo obalnim i desnoobalnim kolektorom. Pa evo, to je, da kažem, iz dva razloga. Jedan je razlog što smo imali sreću da smo tih godina, znači oko 2006. godine, implementirali jedan projekat u suradnji sa vladom Španjolske, gdje smo doveli vodu u grad Žepče i obzirom da smo to dobro implementirali, onda su nam ponudili jedan povoljan kredit. A uviđavnošću naše lokalne politike i načelnika, mi smo prihvatili taj kredit i u to vrijeme izgradili kanalizacijski prečistač koji u biti u to vrijeme u Bosni možda su bila 2 i 3 do tada. I uradili smo to na vrijeme, tako da sad imamo gotov i urađen taj kanalizacijski prečistač i ne moramo sad ulagati u to, a kredit se uredno vraća. Ovaj projekt je, smatraju mnogi, dostojan u istinu 21. stoljeća. Zamislite koliko je to dobro za zdravlje ljudi. Mi dok nismo imali kolektor na lijevoj obali rijeke Bosne, imali smo oko 32 nelegalna ispusta otpadnih voda u rijeku Bosne. A mi smo to sad sve obuhvatili jednim kolektorom, odveli do prečistača. Ovaj dio Preka i ulice Bukovik također je sve išla otpadne vode u Bosnu. Mi smo to desno obalnim kolektorom povezali sa lijevim i to se uredno prečišćuje na našem prečistaču koji funkcionira već 15 godina. Postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda je smješteno van gradske sredine. Unutra je za takvu vrstu posla sasvim podnošljivo, a vani vrijedni radnik Alen je našao vremena brinuti i za napuštenu mačku i njezine mačiće. Ma što da vam kažemo, ljudina i u ostalom sve neki lijepi događaji u Žepču koje sutra proslavlja Dan općine svečanom sjednicom općinskog vijeća. A tu su sljedećih dana i gospodarski forum i izložbe i sportski događaj.